poput crossfit natjecanja nove sportske discipline. Prvo službeno natjecanje u regiji održava se do nedjelje 25. svibnja u albandonskom Biviliđu. Sudjeluje 150 natjecatelja iz 12 europskih zemalja, od čega troje Hrvata. Riječ je o kombiniranim disciplinama kao što su trčanje, vožnja biciklom, veslanje, plivanje, gimnastički elementi koji se sastoje od zgibova, zatim naskoka, sklekova, trbušnjaka i dizanja utega, mrtvog dizanja, nabačaja, izbačaja, trzaja. Oh no, it's for both. Of course. Ovo nije samo muški sport, za oba je spola. Nije važno što se dižu teški utezi, to može svatko. Stari, mladi, deblji, mršavi, svi to mogu. Everyone can do it. Prvo plasirani žena i muškarac dobit će po 1000 eura, a u master kategoriji pobjednici dobivaju po 500 eura. Eto što ih očekuje sutra, drugog dana natjecanja. Startamo sa čučnjem, zatim će biti naskoci na kutiju, zgibovi, guranje saonica 20 metara, zatim takozvani marinci ili burpisi, znači vježba koja se izvodi. I ono što u principu čini ovaj događaj jedinstvenim, čak bih rekao i u čitavoj Europi, je što će se plivati u moru. I to 8 rundi po 50 metara. Sve se odvija u Valbandonu. Sportaši tako spajaju odmor s natjecanjem. Smatram da su sport i turizam jedno te isto. Riječ je o industrijama koje čine da se čovjek dobro osjeća. Odlazimo na odmor da se relaksiramo, da ostavimo brige za sobom. Iz istog razloga konzumiramo sport, kako bismo pronašli sklad. Sportska disciplina, posebno popularna u Americi, samo je dio nove turističke ponude općine. Neki od inovativnih projekata pod parolom Fažana čarobno malo mjesto vezani su uz fažanske itinerere. To je virtualni muzej ulicama Fažane, gdje ćemo uz pomoć edukativnih ploča sa QR kodovima jasno namijenjenih ovim suvremenim mobilnim telefonima moći predstaviti kompletnu našu povijest. Fažana ima i stazu dobrih vibracija s klupama, edukativnim pločama i glazbenim podlogama poput klasične glazbe uz crkvicu Svetog Elizeja.